Na benzinskim postajama ponovno da cijene goriva rastu. Razmišlja li vlada o tome da se ponovno donese uredba o ograničavanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata? Dakle, kao što vidite vi, vidimo i mi. Ono što će, o čemu će ovisiti naše daljnje postupanje jest cijene tijekom ovog tjedna na mediteranskom tržištu, odnosno globalnom tržištu. Naime, ovaj tjedan će biti referentan za određivanje cijena od sljedećeg utorka. U ovom trenutku, kao što vidite, ne poduzimamo ništa, međutim, ukoliko dođe do značajne eskalacije, vlada je do sada reagirat će i u budući. Mogu li sutra već na sjednici vlade nešto očekivati ili ćete ipak čekati još neko vrijeme? Dakle, još jednom, danas je utorak, sjednica vlade ovaj tjedan zbog obveza predsjednika Plenkovića u Briselu će biti već u srijedu. Znači kad ćemo kraj tjedna, onda ćemo biti pametni po pitanju sljedećeg utorka i prosjeka koji će generirati novu razinu cijene. Dakle, postoji mogućnost da ponovno uvedete uredbu? Ovisno o kretanjima ovog tjedna ćemo promišljati naše odluke za sljedeći. A